sreću, radost, osmijeh, lijepe riječi u naš studio, pa i u vaše domove, dragi gledatelji, donose i naši gosti. Sa nama danas gospodin Hamdo Jubović, načelnik općine Hadžići, sa svojom suprugom Samirom Jubović. Dobro nam došli i Bajram Šerif Mubarek Olsun. Bolje vas našli, Allah razi Olsun. Vas selam vama, vašim gledalcima širom Bosne i širom svijeta. Širom svijeta, tako je. Samira, Bajram Šerif Mubarek Olsun. Bajram Šerif Mubarek Olsun svim građanima Bosne i Hercegovine i širom svijeta. Vama posebno u studiju. Ima nas, je li tako? Ima, mašala, i da vam čestitam zaista na divnim emisijama koje ste nam priredili za vrijeme mjeseca Ramazana, a na studiju koji vam je ovako uređen, svaka čast ljudima koji su to uradili. Da je to sve skupa s vašim gostima zaista izgledalo predivno i nekako smo tih 30 dana lahko prepostili skupa s vama. Hvala vam još jednom. Velike su to riječi. Pa, evo, došli ste, ja bih rekla, od svojih obaveza iz vaše kuće i tako dalje. Obaveze nisu ni male, s obzirom na vaš ponos, vašu sreću. Petero djece, pa kako ste mi ono rekli? Petero djece... Petero djece, tri zeta i troje unčadi. Tri zeta i troje unčadi. Pa sam ja rekla, možete li svi doći, ali teško bi to bilo organizirati. Teško, treba nam jedan solidan kombi da dođemo svi, a vama... Pored ovako velikog studija, još i veći. Još i veći broj ljudi. Odgojiti, odškolovati, odhraniti, pustiti, kako bi rekli, u svoj život i svoj svijet petero djece, nije šala. Jesu, evo, oni su nekad bili djeca, sad više nisu djeca, sad su to odrasli ljudi koji imaju svoju djecu, znači oni tri kćeri imaju svoje porodice i evo sad nova generacija, dolazi na svijet, treba se pobrinuti o konji. A eto, oko svoje smo se, nadam se, potrudili da postanu dobri ljudi, dobro odgojeni, prije svega u dini islamu, dobri patrioti ove zemlje u koju su zaljubljeni isto kao ja. Tako da nije to mali posao. Moje malo, a njezin... Nije mjerljiv. Lijepo je to kad muškarac prizna i to još, evo, da tako kažem ovom prilikom. Petero, djece, porodica, kuća, obaveze. Pa ne znam šta da vam kažem. S ove sad tačke i distance, kad posmatram, ponekad ne znam kako je sve tu tako brzo i lako meni prošlo. Kako smo uspjeli? Ja kažem opet hvala Allahu Dželešanhu da su bili zdravi, da su bili pametni. To je puno više onda olakšavajuća okolnost. I slušali su. Pa ono što dajemo uvijek nam se nekako na lijep način, ako vraća i kroz život i kroz sve ono što mi činimo. Načelniče, kada govorimo o djelovanju u društvenoj zajednici, kada govorimo o djelovanju na ono što nam je ostavljeno u obavezu, a evo opet da napravimo, kako bi rekli svima i udovoljimo svima, da su ljudi zadovoljni, velike su tu obaveze. Pa jesu. Ja da kažem, u ovaj moj posao vođenje jedne lokalne zajednice, pa i nisam nekom svojom voljom, kao što je inače stereotip, da ljudi odrede sebi cilj, da se bave politikom i onda traže druge da im pomognu u tom poslu. Mene prije svega u ovaj posao natrebao jedna grupa dobro, visoko uzdignuti duhovni ljudi koji su kazali a ti moraš ovo. Onda sam ja pomislio, ma što da ja radim, to je težak posao, ko će s narodom raditi? A onda me jedan naružio, a znaš li ti koliko smo nas dva mogli hajra napraviti? Samo da si to htio ranije preuzeti. I onda sam vidio da to nije baš jednostavna stvar kao što se događa kod svih. I onda sam preuzeo ovaj posao. I hvala Bogu, uspješno ga radim. Evo, skoro će 18 godina. Pa 18 godina nije malo. To je već odrasla, punoljetna osoba. I evo, rekli ste na trenutak, čovjek se uvijek zapita, mogu li ja to, ali ako nešto traje toliko dugo? Pa onda sam i pomislio, s obzirom da je Ramazan, s obzirom da je Bajram, da vidimo da su to stvari Božijeg određenja. Kad je bilo s njihove strane diktirano da dođem, da preuzmem ona posao, onda sam znao da će Allah pomoći. Jer preuzeti jednu općinu koja je bila ratom razrušena, reintegrisana, isto kao ovo Ugošća, ni drvo na kamenu nije stajalo tamo gdje je trebalo.
I onda je to sve sa 1000 problema trebalo preuzeti i dignuti. I danas, evo, svi zajedno stojimo negde u redu najbolje uređenih i razvijenih općina u federaciji, s obzirom da su ljudi prepoznali ovaj trud i mene čak izabrali za predsjednika Saveza općina i gradova u federaciji, shodno tom rezultatu koga smo napravili ispod nule do ovog koga sad imamo. Rejs je na jutrošnjoj hudbi kazao: učestvujte i uključite se u razvoj svoje zajednice. I evo, upravo vođeni tim primjerom, tim rečencama, svako od nas može dati svoj doprinos u mjestu gdje živi, a doprinos je, evo, i kad govorimo o tome. Ja za vas imam i poklone, pa da vas ispratimo u duhu lijepih manira, sjećanja, ljepote i da imate jednu uspomenu na ovaj dan. Hvala vam na pozivu. Nemojte još ustajati. Oh. Pa polako. Ja ću to ovako. Dakle, evo, lijepe uspomene na današnji dan, na Bajram. Kako se kaže? Uvijek je lijepo darivati, drage ljude. A ovo je jedna ruža da zamiriše u vašoj bašti. A znam da vi vodite i udruženje žena u općini Hađići, pa vjerujem da će ona krasiti i vaše cvjetnjake. Evo, izvolite. Hvala vam od srca. Ostavili ste, kako bih rekla, kuću, porodicu, ali kako ste rekli malo prije, Bajram je 3 dana, pa stići će se. Imamo mi, da kažem, svoje običaje, porodično okupljanje i sve ono što slijedi posle klanjanja Bajram namaza. Stićemo mi. Ima vremena. Ima vremena da se uživa sa najmilijim ljudima. Važno je htjeti i važno je željeti. Hvala vam još jednom. Hvala. Svako dobro.